S nama je u gostima direktorica turističke zajednice grada Splita, Alijana Vukšić. Zahvaljujem se što ste našli malo vremena za naše gledatelje i čitatelje. Evo, pojasnite neke zanimljivosti, kako je na koji način i koliko zapravo ima tog posla kad je neko profesionalac u turističkoj zajednici grada Splita. Pa evo, hvala vam lijepa na pozivu. Bilo mi je zadovoljstvo odazvati se na jedan ovakav poziv, jer kao što vidim ovdje oko vas je jako puno mladih ljudi, sposobnih ljudi i jako je ugodno biti ovakvom jednom okruženju. Čestitam i na vašim nastojanjima da se ove vaše informacije proslijedite dalje i da javnost zna što se u našem gradu događa. Upravo ste vi jedan od mogućih medija koji može prezentirati šta turistička zajednica grada Splita radi, a inače intencija turističke zajednice i javnost informacija, znači želimo da naši građani pa i ljudi, znači u širom okruženju, u destinaciji i šire, znači van Hrvatske, znaju koja su nastojanja ljudi koji rade u turizmu i šta sve rade turistički djelatnici. Naime, turizam je industrija ljudi i sastoji se isključivo od ljudi i ljudi su tu sve i sve se zasniva, znači, na uspješnosti ljudi koji u njemu rade. Da. Zato je i čovjek ključ uspjeha u turizmu, a mi se evo trudimo da upravo ti ljudi koji vrijedno rade u turističkoj industriji imaju prilike i dobro zaraditi, jer samo zadovoljan čovjek može biti uspješan u svom poslu, pa evo, želja i težnja svi u nas da svi imaju jako dobre rezultate, a ova godina je potvrdila da veliki trud može uroditi plodom. Da. Upravo sam to htio kazati. Grad Split kao glavni grad Dalmacije i drugi u Hrvatskoj sa svojim potencijalima uistinu mora biti u samom vrhu. Posljednji turistički rezultati govore da ste ostvarili pravi turistički boom. Kako ste vi to doživjeli s obzirom da ste tek odnedavno direktorica? Ja sam zadnjih 15 godina direktorica u raznim turističkim zajednicama, evo od ove godine direktorica turističke zajednice grada Splita, znači rad u jednoj ovakvoj neprofitnoj instituciji nije za mene novina, pogotovo stoga što na tome radim, o tome govorim i raspravljam sa mojim studentima jer radim kao profesorica na fakultetima, znači upravo mi se pružila prilika da sve ona neka teoretska znanja koja sam imala do sada primijenim u praksi, a nadam se da će i realizacija tih mojih planova biti jako dobra. Evo, što se statističkih pokazatelja tiče, ove godine bilježimo dvoznamenkaste poraste i u dolascima i u noćenjima sve ove ljetne mjesece, pa se nadamo i vjerujemo da će tako biti i do kraja godine i da ćemo ove godine napokon zaokružiti onaj broj noćenja sa onom nekada za nas imaginarnom brojkom od 1 000 000 noćenja, jer naime poznato je da grad Split nema puno smještajnih kapaciteta i zaista je optimistično očekivati toliki broj noćenja, ali imali smo i sreće što je ove godine u Splitu otvoreno jako puno privatnog smještaja, znači mnogi privatnici su vidjeli, znači, bavljenje turizmom kao jednu od mogućnosti svog financijske egzistencije i svog financijskog, znači, dobrog stanja, pa evo, rezultati su tu, nadamo se da će ova dobra statistički pokazatelj uroditi dobrim financijskim rezultatima i da će svi biti zadovoljni. Da, uistinu je grad Split sa svojom poviješću, kulturnom hrvatskom baštinom vrlo prepoznatljiv, no vi kao čelna osoba splitskog turizma, da tako kažem, na što ćete posebno baciti pozornost kada je u pitanju daljnje razvijanje grada Splita? Intencija mene i čitave turističke zajednice je maksimalno uključenje lokalne uprave i samouprave u našu priču, jer naime jedino je moguće ostvariti dobre rezultate ako cijela lokalna zajednica ima isti cilj. Zato i postoje strategije, zato i postoje promišljanje u turizmu. Naime, mi smo se uključili i članica smo jedne od 22 destinacije koje su ušle u projekt 365. Znači, mi smo destinacija cjelogodišnjeg turizma i kao takva zaista moramo imati sadržaje cijelu godinu. Mi idemo iz događaja u događaj, iz manifestacije u manifestaciju i želja nam je da tako bude čitavu godinu, tako da gost koji dođe u našu destinaciju zaista ima šta raditi i kad nije lijepo vrijeme, znači mi nismo više destinacija sunca i mora, niti to želimo više biti, jer samo oni koji imaju dodatne sadržaje mogu zadržati goste i u van ljetnim mjesecima. O kojim se točno turističkim projektima radi kada je riječ o gradu Splitu? Pa grad Split ima jako puno novih turističkih projekata, naime upravo je u tijeku raspisivanje natječaja za manifestacije 2015. gdje će svi oni koji imaju dobre ideje u smislu razvoja turizma našega grada, bilo da se radi o idejama koje su kulturne, muzičke, sportske, gastronomske ili bilo koje druge vrste, imat će priliku napokon sve te informacije u tim projektima dati u javnost i povjerenstvo će odlučiti koji su to projekti, u kojem smjeru se grad Split želi razvijati
razvijati, a nezaobilazno je naravno kulturno-povijesna baština, naša Dioklecijanova palača, koja od ove godine je sada pod upravom Muzeja grada. Cilj turističke zajednice i grada je da oživimo Dioklecijanovu palaču, da ona dobije nove sadržaje i novu vizuru, a naravno o svemu tome ćete imati priliku čuti i vidjeti kad se ti projekti realiziraju. Mi ćemo nastojati da to bude čim prije i sigurni smo da ćemo u novu 2015. godinu ući sa tim novim projektima i novim sadržajima, jer je Split već prepoznat kao destinacija događanja i tako smo prepoznati na toj turističkoj karti svijeta, pa nam je cilj da i dalje, znači, gosti dolaze u Split zbog brojnih događanja u našem gradu. Nezaobilazni su i sportske manifestacije. Mi smo ove godine brendirali za ovaj projekt 365, znači i sportske manifestacije, na način da napokon iskoristimo benefite naših poznatih sportaša, naših poznatih sportskih imena, da dovedemo ljude ovdje na pripreme, jer imamo jako puno prostora koje bi se mogli oživiti u tu namjenu. Školovali smo brojne menadžere u sportu kroz ove naše nove programe na fakultetima, pa eto prilika za te mlade ljude da iskoriste svoja znanja. Opet radi se, brojni su projekti vezani za zdravstveni turizam, to je isto jedan novi segment, jedna nova ciljana skupina gostiju koji će potencijalno biti zainteresirani da dođu u Split. Ove godine se u Splitu održava i HTI kongres upravo zdravstvenog turizma u 10. mjesec. Znači, iz mjeseca u mjesec imamo brojne velike strane kongrese koji će isto tako animirati i informirati brojne naše potencijalne goste o tome šta Split nudi i zbog čega bi trebalo doći u Split. Da, bit će vremena za priču još sa vama. Gospođo direktorice, hvala vam lijepo i želimo vam maksimalni turistički uspjeh. Pa hvala vama, hvala na pozivu i nadam se da će u ovim novim nekim smjerovima koji će se razvijati turizam grada Splita imati priliku sudjelovati svi zainteresirani građani našeg grada, jer naime mi smo grad koji može puno ponuditi i evo prilika da svi zajedno odradimo jednu opet veoma uspješnu i možda najuspješniju turističku godinu.